Ovo je priča o hrabroj Lesi, škotskom ovčaru, dobro poznatome mnogim koji vole životinje. Ne mogu se ni pomaknuti, tako je vruće. Uzdahne dječak Jeff i opruži se na ljuljačku. Njegova vjerna Lesi namjesti se do njegovih nogu. Sve je suho kao prašina. Potuži se djed, a Jeffova majka doda s vrata da radio javlja o opasnosti od požara. Najednom čuo se svištuk vlaka koji je dolazio iz daljine. Lesi napne uši i zacvili. Dotakne Jeffa nosom, ali on ostane i dalje ležati. Lesi, danas ne idemo gledati vlak, previše je vruće zato. Lesi, Jeff i susjedovo ždrijebe Zvijezdan odlazili su svaki dan na brežuljak u blizini i gledali kako vlak prelazi preko starog mosta. Lesi je voljela vlakove. Voljela je slušati hukanje lokomotive koja je svaki dan vukla vagone kroz dolinu. A najviše se radovala kad bi joj strojovođa Marko prijateljski mahao rukom. Sad se opet začuo zvižduk i Lesi je pogledala Jeffa. Kao da ga hoće zamoliti da i danas idu zajedno. Ali je on oštro prekine. Ne idem. Ako želiš vidjeti vlak, idi sa Zvijezdanom bez mene. Lesi na to poskoči i pojuri preko osušenih livada prema mjestu gdje je Zvijezdan uvijek pasao. Ali ga ne nađe na njegovu pašnjaku. Dobro se ogleda na sve strane, a onda nastavi put prema željezničkoj pruzi. Zvijezdan je sigurno već ondje, pomisli. Jedna šarena poljska vjeverica skakutala je ispred nje, ali se Lesi nije obazirala na nju. Zastala je samo jednom da onjuši vrući, suhi zrak. Dim. Nanjuši miris dima u suhom zraku, ali nije imala vremena da istražuje odakle to dolazi. Vlak je već bio blizu mosta s kojeg joj Marko uvijek maše. Lesi pojuri prema vrhu brežuljka sa kojeg se vidjelo kako pruga obilazi planinu i prelazi rijeku. Odjednom s vrha Lesi ugleda nešto dolje na pruzi. Pogleda bolje i prepozna Zvijezdana. Malom je ždrijebetu noga zapela među tračnice i nije se mogao izvući. Malo dalje rastao je oblak dima i širio miris koji je Lesi još prije nanjušila. Most je gorio. Vlak je sad već bio sasvim blizu i Zvijezdanu je prijetila opasnost od vatre i vlaka. Lesi mu htjede pomoći i sjuri se na most. U tom času čuo se strašan tresak. Velika greda se otkinula i srušila u rijeku. Lesi shvatio opasnost i učini ono što je Jeff nikad prije nije dopustio. Glasno zalaje i pojuri sredinom tračnica ususret vlaku. Marko je na vrijeme spasio. Pa to je Lesi, uzvikne. Sigurno nešto nije u redu, jer inače ne bi bila na pruzi. Strojovođa zaustavi vlak, s ložačem iskoči iz kabine i oni zajedno s Lesi potrče prema mostu. Ondje su imali šta i vidjeti. Most u ognju, a Zvijezdan nemoćno nastoji da se spasi. Moramo pomoći tom ždrebetu, reče Marko. Marko i ložač opet potrče i doskora oslobode Zvijezdana. Malo iza toga glavni potporanj mosta srušio se u rijeku. Mala moja, gladio je Marko Lesi, da tebe nije bilo, otišli bismo u vodu zajedno s mostom i mi i naš vlak. Da, bili bismo opazili da most gori tek kad bi bilo prekasno da zaustavimo vlak, reče ložač uzbuđeno. Malo kasnije, podcrnjeli od čađe i dima, išli su strojovođa i ložač prema Jeffovoj kući. Lesi je trčala pred njima i veselo lajala. Šta se desilo?
desilo, zapita Jeff kad ih je opazio. Je li Lesi što skrivila? To nikako, smijao se Marko i on ispriča kako je Lesi spasila Zvijezdana i Vlak. Sigurno je neki skitnica ostavio vatru, objašnjavao je ložač, a kako je sve suho, samo je iskrica bila dovoljna da se zapali onaj stari most. I da nije bilo Lesi... Lesi je zavrijedila odlikovanje, reče strojovođa. Ona je vrlo pametno pse. Moja Lesi najbolji pas, reče Jeff i zagrli je. A djed i mama su je gladili po glavi. Lesi se ispružila koliko je tuga, zjevnula i zadovoljno polizala svoje bijelo krzno oko vrata. Bila je naročito sretna. A znate li zašto? Iako je morala spašavati Zvijezdana i premda je izgorio most, ona je ipak vidjela vlak i stroj